Da, Rog je doveden. To je onako čisto sumnjam da ćemo isto slično nešto kao i Perišić, da ćemo išta previše vidjeti u cijeloj toj priči, s time da je ovo puno teža i gora priča Marka Roga. To je baš stravična priča. Tri loma koljena u karijeri, to je ono. Vidjeli smo na primjeru Pjace koliko mu je trebalo u stvari da dođe do ovoga gdje je danas, a i dalje nije na 100%. Cijelu sezonu, znači cijela od 8. mjeseca kada je već stigao do danas, još uvijek nije na 100%, ali sve je bliže i bliže. Rog, njemu će trebati, ja mislim, još više, i opet pitanje, ne znaš kakav će na kraju biti. Da, ne znaš Jer to su tri loma u koljena. kakvom To stanju je, dolazi. ja, evo iskreno, ja nisam nikad čuo da je netko tri puta lomio koljeno. Dodat ću i jedno pitanje kad se na tome. Na chatu se pitaju kako je mogao Rog proći rigorozni liječnički pregled kad su neki drugi igrači padali. Eto, izvolite. Možda se vodi Da. drugačijim ovim. Za njega znaš, za ove nisi znao, nisi očekivao te stvari. Pa možda se vodi tako nečim, ne znam. Ali da, pitanje kako on stanju dolazi i realno može li on kao takav biti pojačanje. Mislim, svi znamo njegove kvalitete i tome ako je on zdrav, da bi sigurno bio pojačanje za bilo koju ekipu u HNL. Hrvatska Španjolska 2016. Da. 2016, da. Je 2016. Je, i ono, tu je jedan veliki upitnik za Perišića. Znaš, Perišića nije pratilo ni iz tih ozljeda kroz godine, nego znaš kakav je on bio kroz godine, ima tu jednu ozljedu, tad bi se trebao vratiti za Roga. Nisam siguran jer baš se je vezalo te nesreće što si sam pričao, niz tih ozljeda i razlika je što Perišić dolazi na iznimno deficitarnu poziciju u Hajduku, koja je u tom trenutku bila vrlo, vrlo deficitarna. Za Roga nisam toliko siguran da je u Dinamu toliko velika nestašica, pogotovo nakon i ovog zimskog roka. Dugoročno, ok, ako se Rok vrati na tu svoju razinu, apsolutno će biti pojačanje, ali za ovu sezonu nisam baš toliko uvjeren da će imati veliki impact. Da,